dugo čekate? Pa ima sat i po. Sat i po vremena? Da. Kako je čekati? Kako je ubiga? Šta kako čekam? Odakle ste vi? Mi smo iz Osijeka. Osijeka? Da. Recite nam koliko dugo čekate? Sat i po jebeš ga, ja sam preko. Moje me jebati ti mali, a? A gdje idete? Mi ćemo ovdje biti. Recite nam, imate li razumijevanja čekati sat i po vremena? Ima jel nas jebu naš. Evo i ti kurac, sve lopov. Lopov, Ivane, Đapči, ovo je sve. Sve u kurac lopovi. Može, hvala. Mali snima jebe.